Još jedan rebalans i još jedan rast županijskog proračuna. Ovoga puta za 4 milijuna i 700 tisuća eura na ukupno 270,8 milijuna. Na rashodovnoj strani uvedeni su novi projekti, a prihodovna je povećana zahvaljujući povećanju poreznih prihoda. Što se tiče poreza, mi i prvim proračunom smo sukladno nekakvim pretpostavkama, našim procjenama, realno planirali prihod od poreza na dohodak. Međutim, i prvim izmjenama smo ga dizali i drugim izmjenama na kraju trećeg tromjesečja porez na dohodak u odnosu na prošlu godinu je bio veći za 28%. To porezni dohodak se oslanja na zaposlenost i na plaće, tako da evo, to je dobar pokazatelj i za razvoj cijele županije. Nekoliko vijećničkih pitanja tijekom aktualnog sata bilo je posvećeno temi Drava Internacionala, pa je tako vijećnika Mosta Ivicu Šimundića zanimalo što je s kaznenom prijavom i nadzorom inspektorata u toj tvrtci. Što se tiče Drava Internacional, nisam imao nekakav duži odgovor, osim toga da smo poslali ponovno požurnicu na državni inspektorat i prije 3 dana smo dobili odgovor kako državni inspektorat, bez obzira na inicijative ili požurnice koje smo slali, su odmah nakon što je situacija dozvolila izašli na teren, radili izvide i sve ono što inspektorat treba napraviti i da su u tijeku izvidi i svi oni postupci u koje ja ne ulazim, niti smijemo ulaziti, niti znamo. Važno da je inspektorat bio na terenu ili je još uvijek na terenu i da radi svoj posao. Dino Tijardović iz Snage Slavonije i Baranje uputio je pak inicijativu da se vatrogascima koji su sudjelovali u gašenju požara kupi nova oprema i osiguraju zdravstveni pregledi. Župan je istaknuo kako je već rebalansom proračuna za ovu godinu osiguran novac za novu opremu za vatrogasce, a za njihovo dodatno opremanje će se izdvojiti u sljedećoj godini. Što se tiče inicijative za liječničkim pregledima, istaknuo je kako županija financira godišnje sistematske preglede vatrogasaca kao i njihove police osiguranja. Međutim, prema informacijama sa odjela pulmologije, nekoliko vatrogasaca, mlađih ljudi koji su došli na kontrolu, su imali izuzetno, izuzetno loše nalaze i iz toga je bila inicijativa jednog od vijećnika, a mi ćemo to kroz upravni odjel i kroz našu ustanovu, Dom zdravlja Osječko-baranjske županije, pokušati organizirati termine kako bi vatrogasci koji žele, koji su bili na samom požarištu, došli upravo na odjel pulmologije kako bi se izvršila sva testiranja, svi nalazi i u konačnici evo, pomoglo tim ljudima koji imaju loše nalaze. A novi župan koji je danas prvi puta u toj funkciji sudjelovao na sjednici županijske skupštine komentirao je na pitanja nekoliko vijećnika i prosvjede svinjogojaca protiv mjera za sprječavanje širenja afričke svinjske kuge. Kazao je kako razumije nezadovoljstvo svinjogojaca, no smatra kako se problem treba riješiti za stolom kroz razgovor. Komentirao je i najnoviju situaciju vezanu uz širenje afričke svinjske kuge u Osječko-baranjskoj županiji na farmi u Vrbici. Daj Bože da se takve stvari više ne događaju, nadam se da se više neće, imali smo stagnaciju sada jedno vrijeme i nadam se da će stagnacija i dalje trajati. Ono što je dobro, što u krugu 3 km na tom području nema svinja, zdravih svinja u 0, 1 i 2 kategoriji i neće se morati usmrtiti, dakle, zdrave svinje. To je dobra stvar i evo, zanadati se da se više neće širiti. Lukić je na današnjoj sjednici usvojio ne jednu, već nekoliko inicijativa oporbenih vijećnika. Uz već spomenutu za pomoć vatrogascima prihvatio je inicijativu SDP-ove Sanje Bižančević za osnivanje integrativne radionice, ustanove ili trgovačkog društva koje zapošljava osobe s invaliditetom, ali i onu SDP-ovog Samira Hajbarakata za besplatni prijevoz za onkološke pacijente. Da se omogući tim ljudima da dođu, odnosno da imaju mogućnost dolaska do samog ustanove, odnosno onkološkog centra, bilo da je u pitanju terapija na onkologiju u smislu neke kemoterapije ili u pitanju radioterapija, što mi na sreću imamo i u Osijeku. Dakle, problem je vrlo jednostavan. Mnogi pacijenti koji ne trebaju sanitet, znači nisu teško pokretni, nemaju mogućnosti financijske doći da dođu do prijevoza kako bi došli do potrebne, znači daljnjeg liječenja, ajmo reći, u vidu onkologije. Dali smo upravnom odjelu zadatak da detaljnije prouči i sam projekt koji se već provodi u Rijeci, kako je doktor rekao, čini mi se u Zadru, najbolje moguće opcije koje možemo implementirati na području naše županije. Naravno, od tog broja 1500 moramo vidjeti koliko je u stvari zainteresiranih, kolika potreba će biti, ali svakako u taj projekt ćemo ići, mislim da vam hvale vrijedan i u svakom slučaju proširit će onu dostupnost
zdravstvene zaštite na kojoj radimo unazad nekoliko godina. Vijećnik Domovinskog pokreta Zlatko Ahić ponovno je ukazao na problem regionalnog odlagališta otpada Urlovnjak, odnosno tvrtke Ekos, osnovane s ciljem upravljanja istim. Kako ovaj projekt stoji u mjestu već godinama, a nema naznaka ni kako će se uskoro pokrenuti, predložio je da se upravljačka struktura tvrtke zamrzne, a sve poslove preuzme županijski upravni odjel za investicije, razvojne projekte i fondove Europske unije. Ono što posebno ističem i naglašam, bez dodatnih izdvajanja iz proračuna. Podsjećam da je u proteklih 8 godina izdvojeno cirka 10 milijuna kuna, a u sljedeće 4 godine će se izdvojiti dodatnih 5 milijuna kuna, što je sveukupno 15 milijuna kuna, odnosno 2 milijuna eura. Zaista nevjerojatno. Da u pitanju privatni investitor, ovako nenormalno stanje trajalo bi maksimalno par mjeseci. No, župan Lukić ovo je pak inicijativu odbio uz obrazloženje da osnivač Ekosa nije samo Osječko-baranjska, već je Vukovarsko-srijemska županija, te kako ne postoji zakonska osnova da se upravljanje ovim projektom prepusti upravnom odjelu.